Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Škorpije. Većina Škorpija će u ovoj godini imati mnoge nagle promjene. Oni koji budu dobro radili imat će odlične financije. Ali trebaju pripaziti na troškove. Društveni život Škorpija će također biti odličan, ali moraju pripaziti na svoju disciplinu. U posljednjem kvartalu godine imat ćete izvanredan život u smislu ljubavi i odnosa. Savjetuje vam se da ove godine više slušate savjete koji dolaze od dobronamjernih prijatelja. Što se tiče zdravlja, možda bude nekih problema koje ćete prevazići. Generalno ovo će biti solidna godina za vaše zdravlje, zato se pokušajte opustiti kad god imate slobodnog vremena. Studenti i učenici će imati dobru godinu, a neki od studenata će dobiti priliku da se školuju u stranim zemljama. Ove godine ćete uspjeti da završite sve svoje nedovršene poslove i onda ćete na zasluženi odmor. Početkom godine ćete biti emotivni i posvetit ćete se svom ljubavnom životu. Također ćete početi raditi na svojim životnim idejama i snovima. U februaru ćete biti uspješni i bit ćete okruženi važnim osobama. Iskoristite to za sticanje iskustva koje će vam trebati za poslovne poduhvate. U aprilu i maju možete biti pomalo razočarani. Ali život će se ponovno vratiti na pravi put ukoliko budete naporno radili. U maju vam se savjetuje da pripazite na svoje emocije i da ne budete impulsivni u odnosu sa svojim partnerom. U junu i julu vam se preporučuje da počnete voditi zdraviji način života i da počnete vježbati ili šetati. U ovom periodu ne bi trebali ostavljati nepodmirene račune za ostatak godine. Moguć je napredak u karijeri početkom druge polovice godine. U septembru i oktobru ćete biti aktivni i to će vam veoma prijati. Financije će biti nadprosječne u ovom periodu. Imaćete podršku svoje porodice za sve što budete radili. Ove godine se možda odvažite na značajnija ulaganja i obavljanje rizičnijih poslova. Nećete imati problema sa financijama ove godine. U isto vrijeme ćete otkriti vaš potencijal za neke poslove. Položaj planeta će vam omogućiti ugodan život tokom cijele godine, međutim moguće je da vaše napredovanje neće ići željenom brzinom. Na emotivnom planu samcima je izvjesno da će upoznati srodnu dušu, ali im se savjetuje da ne žure previše već da puste da sve ide prirodnim tokom. Škorpije koje su u vezi duže vremena najvjerovatnije će se odlučiti za bračne vode. Što se tiče karijere, oni koji budu vrijedni trud će se isplatiti jer će napredovati. Pripazite šta kome govorite jer nisu svi iskreni. Druga polovica godine za vas će biti uspješnija od prve. Nekim Škorpijama stoji promjena radnog mjesta na bolje. Za studente i učenike ovo će biti prosječna godina bez velikih uspjeha, ali i bez velikih padova. Savjetuje im se da porade na svojoj koncentraciji kako bi postigli bolje rezultate. Financijski u ovoj godini će biti prihoda i rashoda i nećete uspjeti uštediti, ali sve obaveze će biti izmirene. Ove godine su manje šanse za kupnju nekretnine. Izbjegavajte velika ulaganja u prvoj polovici godine jer vam zvijezde nisu naklonjene. Što se tiče porodičnog života, morat ćete odlučiti u vezi nekih odnosa kako ići dalje. Ima dosta toga što se može popraviti ako postoji obostrana volja. Počnite samostalno da donosite odluke. U bračnom životu ove godine možda će doći do manjih nesuglasica. Međutim ništa što bi moglo uticati na vaš brak. Provodite više vremena sa svojim partnerom jer se tako najlakše izbjegavaju nesporazumi. Ako planirate osnovati partnerski posao,
Izbjegavajte ovu godinu, inače pripazite na namjere vašeg partnera. Pokretanje novih poslovnih projekata možda vam ove godine neće biti plodonosno. Zato vam se preporučuje dovršiti projekte iz prethodne godine. Morate biti oprezni u financijskom poslovanju i planiranju novih projekata posebno u drugoj polovici godine. Dobra je godina za kupnju vozila ili nekretnine. U drugoj polovici godine moguće je povećanje prihoda, pa se tako možete riješiti dugova. Ovo će biti dobra godina za vaše zdravlje iako će biti manjih oscilacija. Morate pozitivno misliti, jer negativne misli privlače negativnu energiju. Također vam se savjetuje da počnete vježbati ili da uvedete redovno šetanje.